Uvidjevši da mladi nisu dovoljno uključeni u suzbijanje korupcije i u donošenje odluka, mlada, uspješna žena iz Varaždina pokrenula je antikorupcijski program upravo za njih. Radi se o antikorupcijskom programu za mlade kojeg financijski podržava Američko veleposlanstvo u Zagrebu, koje okuplja mlade od 16 do 24 godine s ciljem osvještavanja problema korupcije u društvu, ali isto tako dajemo im priliku da znaju definirati korupciju, prepoznati u društvu i osmisle vlastite projekte i inicijative kojima će se boriti protiv korupcije. U antikorupcijskim radionicama tijekom ovogodišnjeg 5-dnevnog programa Youth Voice for Integrity sudjelovalo je 12 mladih srednjoškolaca i studenata iz svih krajeva Hrvatske koji će stečena znanja i vještine moći primijeniti u svojim lokalnim zajednicama. S obzirom na to da sam članica udruge Forum za održivi razvoj Zeleni prozor, tako sam i saznala za događaj. Odlučila sam se prijaviti jer mislim da je korupcija stvarno veliki problem u Hrvatskoj i voljela bih raditi na suzbijanju toga, a ovo je jedini način za edukaciju s obzirom na to da se u školstvu ne pruža mogućnost edukacije o korupciji. Za ovaj projekt sam saznala zapravo iz Županijskog vijeća učenika Splitsko-dalmatinske županije. Prijavila sam se, zapravo mislim da promjena dolazi od nas samih i ako mi nećemo sami sudjelovati u promjeni, tko će? Tako da mislim da je ovo izvrsna prilika za sve koje su ne samo za borbi protiv korupcije, već i stjecanje novih poznanstva, novih prijateljstva. Zapravo ovo je odlična prilika u svakom smislu i svakom pogledu. Mladi primjećuju korupciju svuda oko nas. Mislim da smo se svi susreli barem jednom, ako ne iz osobnog iskustva, iz medija i nažalost to u našoj državi nije rijetka tema. Ima apsolutno svuda u svim poljima. Mislim, ne kreće se samo od područja politike, nego i u nižim dijelovima i u školama. Kada se netko odluči, recimo, taj neki prvi korak neke korupcije, odluči se nešto prepisati u školi, varati na nekom ispitu, plagirati neki rad ili zadaću, tad mu se to čini kao nekakav prečac i nešto je postigao, dobio neku ocjenu, 4, 5, ali onda poslije u životu je možda zakinut za neko znanje. Istovremeno, onaj glavni problem takvog ponašanja je što utječe negativno na druge ljude, što je netko ko je možda manje postigao, ali svojim trudom i radom i ovdje izvisio zbog toga što postoji netko ko je varao i našao takav jedan nemoralni prečac. Što svatko od nas može učiniti u borbi protiv korupcije? Trebali bismo zapravo češće u svojim nekim užim krugovima upozoravati na ljude, na neka njihova nemoralna ponašanja. Recimo, činjenica da je mnogi ljudi nisu spremni svojim vršnjacima, recimo u razredu, svojim kolegama na faksu reći ti želiš prepisati od mene, to nije u redu, ja ti mogu pomoći, mogu ti dati nekakve instrukcije, možemo sjesti na kavu, možemo raditi zajedno, ali ne dam ti da prepišeš, to je toliko rijetka jedna stvar. Ljudi jednostavno imaju osjećaj da probijaju nekakvu barijeru prijateljstava, dobrih odnosa, ako nekoga upute na to da je njegovo ili njeno ponašanje neprihvatljivo. Mladi su itekako svjesni da je korupcija važna tema. Potvrđeno je to i znanstvenim istraživanjem. Dakle, ovako, naši mladi smatraju da je korupcija jedna od najvažnijih tema kojom se Republika Hrvatska treba baviti. Isto tako smatraju da se Republika Hrvatska ne bavi dovoljno korupcijom. Ono što isto tako istraživanje vrlo jasno pokazuju da je jedan od razloga zašto se mladi iseljavaju iz Hrvatske upravo neuređenost u političkom smislu. Tako da bi iz svega ovoga tu ja rekao da mladi razumiju zapravo važnost borbe protiv korupcije, ali isto tako razumiju da je korupcija zapravo inherentna svakome društvu. Pitanje je samo kako se društvo, odnosno država kao nekakvo ostvarenje institucionalizacija društva prema njoj odnosi. Nažalost, barem prema našim mladima, Republika Hrvatska nije uspjela proći na testu te korupcije, odnosno borbe protiv korupcije, i to mladi vrlo jasno vide i onda naravno kažnjavaju političke elite zapravo ili dizanjem glasa ili jednostavno odlaskom iz Hrvatske. I kako sve ne bi ostalo samo na edukaciji i praznoj priči, postoje planovi o sljedećim konkretnim koracima. Ove godine ćemo lansirati online istraživanje o percepciji mladih o korupciji, koje ćemo diseminirati kroz 9. mjesec i na temelju toga zapravo želimo saznati koliko su mladi uopće osviješteni, koliko smatraju da je to stvaran problem u društvu i na koje načine bi se borili zapravo protiv korupcije. Tako da evo ti rezultati će nam onda biti korisne smjernice za daljnje korake, što bi trebalo napraviti, kako uključiti mlade u borbu protiv korupcije. I evo, nadam se nakon ovog drugog izdanja također da će neke inicijative koje će oni osmisliti stvarno biti implementirane i mi ćemo im tu naravno pružiti potpunu podršku. Mali je to korak, ali daje nadu u promjene na bolje.